Zbog specifičnog nacionalnog sastava Županije 10 za izbor nove vlade bila je potrebna dvotrećinska većina, odnosno 17 ruku. Bio je to mukotrpan posao za mandatara Ivana Vukadina, no danas je nakon 2 godine i 2,5 mjeseca ta priča završena. Ja sam uvjeren da ova ekipa ministara koji su se odlučili na ovaj hrabar potez, jer nije nimalo lagano bilo prihvatiti priču upola mandata i ići u neku novu priču, novu većinu, novu vladu. Uz to što je Županija 10 konačno dobila novu vladu, do predsjednik Skupštine iz reda Bošnjaka ističe i dodatni značaj te odluke. Činjenica da je na ovim prostorima Livenskog kantona dvotrećinskom većinom Čovićev HDZ BiH i Dodikov SNSD poslani u opoziciju, što ja smatram nakon 30 godina najboljim današnjim rezultatom koji se mogu desiti. Svoj glas za Ivana Vukadina, dugogodišnji zastupnik i jedan od osnivača SNSD-a u Drvaru, platio je izbacivanjem iz stranke. Jer ja ne vidim svrhu izbora ako ćemo tražiti podršku naroda, a onda namjerno biti opozicija, ne zapošljavajući ljude i ostalo, ja ne vidim dalekosežno da ta stranka ima perspektivu, bilo ko o kome da se radi. Oporbeni HNL uskratio je povjerenje novoj vladi koja je, kako ističu, rezultat trgovine. I ja sam ovo nazvao gusarskom koalicijom koja jednostavno pokazat će vrijeme, nažalost, da ovo ne vodi ničem dobrom. Ova zadnja vlada, mislio sam da je najniže gdje možemo pasti, ali vjerujte mi, sada me je strah da ovo još gore. Uz potpisivanje svečane prisege, premijer i novoimenovani ministri poručili su da će učiniti sve da ova županija bude primjer cijeloj Bosni i Hercegovini i pokazati da su dogovori mogući unatoč političkim razlikama.